Poštovani gledalci, dobroveče. Izbor pjesama je uvijek najveći problem. Trudim se da izaberem pjesmu koja odgovara mojim glasovnim mogućnostima. Oko izbora pjesama se konsultujem sa prijateljima, porodicom i sa profesorima u školi. Možda do sadašnji izbor pjesama nije bio baš najbolji, ali ja se trudim. Kada upoređujem prvi i četvrti nastup, osjećam velike razlike. Prvi nastup je bio mnogo drugačiji. Bila je velika trema. Mnogo sam razmišljao kako ću izvesti pjesmu. Dojdo pak, tajno moja zvezda prakjam da te povika. Ovaj četvrti nastup ulazim mnogo slobodniji, sa više samopouzdanja. Žiri mi uvijek govori da sam mnogo bolji na probama nego uživo. Ja mislim da je razlog tome umor. Ne treba da se pravdam. Uvijek treba da dam svoj maksimum. Evo sad sam odmoran i spreman sam za ovaj let. Years ago, when I was younger, I kinda like a girl I knew. She was mine, and we were sweethearts. That was then, but then it's true. Every day we started fighting, every night we fell in love. No one else would make me sadder, but no one else could lift me high above. I don't know what I was doing when suddenly we fell apart. Nowadays I cannot find her, but when I do, we'll get a brand new start.